Poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Mi nismo Jutel, kako bi rekao predsjednik Milanović. Mi smo Z1 televizija i smatramo da je red, ako obilježavamo 31. obljetnicu okupacije Vukovara, Škabrnje, ako se prisjećamo tog vikenda svih tih silnih žrtava velikosrpske agresije, da u studiju imamo nekog iz Vukovara ili Škabrnje. Ovdje je bio Marko Miljanić prošli tjedan, večeras imamo jednog časnog Vukovarca. Nismo mi ko Nedjeljom u dva da imamo neke sarajevske zgubine tih u tom tjednu i te nedjelje. To je zaista skandalozno što HRT radi, ali zato imate Bujicu. S namnom u studiju je iz Vukovara bojnik Hrvatske vojske u mirovini i pripadnik legendarne 204. Vukovarske brigade, unuk majke hrabrosti, Kate Šoljić, gospodin Franjo Šoljić. Franjo, dobra vam večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer, pozdrav vama i svim gledateljima vaše emisije, gledateljima Bujice, ali isto tako i pozdrav svim ljudima u dijaspori koji su nam pomagali kako tijekom Domovinskog rata, ali isto tako i tijekom stvaranja i oporavka Hrvatske države. Hvala vam lijepa na tim pozdravima za naše ljude vani, naročito među njima i brojne gledatelje naše emisije. Idemo sad na uvodni prilog naše kolegice Andreja Jelene Barišić, koja je zajedno sa Igorom Petrovićem, kolegama sa Slavonske televizije, pratila sve što se događalo. Najbitnije, naravno, jer teško je bilo sve popratiti u tako kratko vrijeme. Evo, od 17. studenog do zaključno jučer 20. u gradu heroja. Dan sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje i ove godine pokazao koliko je snažna povezanost Hrvata u poštovanju prema gradu heroja, gdje se unatoč nepovoljnim vremenskim uvjetima u koloni sjećanja okupilo više od 80.000 ljudi. Danas ćete se uvjeriti zapravo sve ono što govorimo danima. Ne znam zašto izloženi pritisku o nekakvim x broju kolona i događajima. Apsolutno niti je bila tema, niti je tema, niti će biti tema. Svi su u grad Vukovar dobrodošli. Ovdje mi je drago vidjeti jučer i danas da su sa nama ljudi iz cijele Hrvatske, Bosne i Hercegovine, iz dijaspore, da ćemo po ko zna koji put masovno u miru, dostojanstveno odati na jedini mogući način pijetet ljudima kojih više nema, koji su dali sebe kako bi mi danas živjeli u demokratskoj Hrvatskoj. Imati ovako nešto što mi imamo danas u Vukovaru, to je sigurno što bi svaka država htjela imati. Dakle, ovakav trenutak gdje sve s ovakvim brojem ljudi prolazi u najboljem mogućem redu, bez ikakvih ekscesa verbalnih, fizičkih, bez da se uništava, lomi. Dakle, riječ ipak kroz sve ove godine o milionima ljudi koji su prošli Vukovaru. Obilježavanje tužne 31. obljetnice okupacije Vukovara započelo je dan ranije, otkrivanjem spomenika majci hrabrosti Kati Šoljić i njezinim poginulim sinovima Ivi, Miji, Mati i Niki. Puno godina smo mi raspravljali o raznim stvarima u gradu i o spomeniku Kati. I Franjo je tu svjedok, bio je i on sam puno puta na nekakvim sastancima. Vidite, ovako, s jedne strane građani kažu dosta nam je spomenik, ajmo otvarati neke druge stvari. Nažalost, Vukovar je imao tu nesreću 1991. godine da doživi to što je doživio, da ima toliko žrtava. Ja bolio da imamo još puno, puno više spomenika. Ima puno ljudi koji su zaslužili i knjige da se o njima pišu i filmovi da se snimaju i svakodnevno da se spominju. Nažalost, neki se nikada ne spomenu. Imamo nekakvi određeni broj ljudi u kojima se nešto u medijima negdje nekada spomene. Ostali, po meni, su zaboravljeni. Volio bi da to nije tako. Spomenik junačkoj majci Kati dijelo je akademskog kipara Vene Jerkovića, a podignut je na inicijativu pukovnika Mirka Čondića, zahvaljujući udruzi veterana Splitske 4. brigade u suradnji s udrugom Oluja iz Podstrane, tamošnjom općinom i gradom Vukovarom. Žalosno je da punih 30 godina nitko u društvu, u vlasti, u gradu Vukovaru nije prepoznao obitelj Šoljić kao junake i heroje. Svi su nešto obećavali, ali sve je to ostalo mrtvo slovo na papiru,
Davno je jedan stari mudrac rekao, nitko ti ne može dat koliko ti ja mogu obećati. Dok su se po Hrvatskoj podizali spomenici koji veličaju krvnike, a omalovažavaju žrtvu, naše junake i heroje, cijeli politički vrh je ostao njem sve ove godine. Sramota. Istoga dana kada je otkriven spomenik Kati Šoljiću u Vukovaru je vence, za one koji su bili s druge strane, u Dunav bacio notorni Milorad Pupovac, šef SDSS-a i ključni koalicijski partner Plenkovićevog HDZ-a. Za žrtve građana srpske nacionalnosti koji su prije izbijanja sukoba i tokom sukoba skončali u vodama Dunava. Iako je Pupovac došao u Vukovar 17. studenoga, nije mu palo na pamet da se pokloni Kati Šoljić i njezinim sinovima, a nije došao niti na paljenje svijeća ispred Vukovarske bolnice, kod koje je u studenom 1991. godine, prije odvođenja ranjenika na pogubljenje, na Ovčaru, viđen njegov bliski politički suradnik i šef glavne skupštine SDSS-a Vojislav Stanimirović. Naše prisustvo ovdje je kao da smo u koloni. Što je potrebno da donesete? Budite ljubazni, dozvolite mi da završim. Način na koji se ovdje i na drugim mjestima odnosi prema zastupnicima SDSS-a i Srba kad su posrijedi politike sjećanja, nije takav da ga možemo dobro razumjeti. I ovogodišnja kolona sjećanja, unatoč jakoj kiši, bila je impresivna. Srbija je napala Hrvatsku, Vukovar i ona su se branili. Zbog čega ste doveli unuka? Da vidi na dan sjećanja i da mu objasnim što se tu dešavalo i tako. Jeste ponosni što došli? A on još nije mogao spavati 10 dana kad sam obećao da ću ga voziti, to mu je prvi put, ima 9 godina te. Nisi mogao spavati 10 dana? Da. I kako ti je kad si čuo da ideš u Vukovar i općenito sad ovom Vukovaru? Bilo mi je dobro jer znam da su branitelji htjeli zaštititi nas sve. Bila sam dijete kada se sve ovo događalo, osobno sam iz Zagreba, no međutim, od uvijek mi je bila želja odati počast svim tim ljudima i onima koji su nestali, oni koji su dali svoje živote, braneći nas, našu domovinu. Ovo je nešto najmanje što mi koji smo ostali ovdje, koji možemo napraviti za njih. Evo, dali su nam slobodan grad, slobodnu Hrvatsku, hvala im na tome. Došli smo dati počast našim herojima, to je najmanje što možemo učiniti za njih. I to ste došli iz Širokog bijega? Širokog bijega, mokro, da. Kako se sjećate, ova kiša, sve je? Ma, sjećamo se isto kao da je sunce. Deseci tisuća Hrvatica i Hrvata hodali su ponosno, sa suzom u oku i beskrajnom ljubavi u srcu, za sve Vukovarce koji su pali za dom. Moja obitelj je inače iz Vukovara, ovo je moj tata, ovo je moj stric. Stric je još uvijek sa vodi nestao, on je poginuo 17.9. u Vukovaru, a moj tata je bio vojni pilot, on je poginuo na zadatku, oni su bili oni što su bacali bojler bombe u Čepinu. Tako da je od... Zbog njih jednostavno tu smo, da odamo počast svima koji su dali svoje živote. Jel imate sjećanje na njih nekog, koliko ste imali godine? Ja sam imala 4,5 godine, niti 5 godina, tako da slaba su mi sjećanja. Jedino se sjećam preko fotografija, preko priča i to je to. Jeste ponosni na njih? Kako ne, naravno, puno srca. U subotu 19. studenoga kolonom od Borovo Komerca do Trpinske ceste obilježen je i pad vukovarskog Borovog naselja. Komerc je gorio, kogod je pokušao prići, poginuo je, postavili su ultimatum, znači na tenkovima i na transporterima su imali ozvučenje, preko toga su govorili moramo se predati, ako se ne predamo zapalit će i obučari, uobičari, isto bilo, ne znam, nije 1500 ljudi. I onda imaš u jednom trenutku problem, onaj kaže meni je sestra tamo, meni je brat, meni su djeca, jednostavno ljudi su htjeli provesti te neke zadnje trenutke sa svojim obiteljima, tako da je na kraju došao kraj koji nitko nije očekivao i kamo sreće da se nije dogodilo to što se dogodilo. Ljudi su odvedeni u logore, jedan veliki dio je protjeran. Nažalost, niti je ko odgovarao. Hrvatska je sve to zaboravila kao da se nije događalo. Državni vrh rijetko ostaje u Borovu naselju, a premijerov izaslanik ove godine bio Tomo Medved, koji je odao počast hrvatskim žrtvama, ali i dalje smatra da je za jedan od najvećih problema koji još uvijek nisu riješeni, a to su nestali,
isključivi krivac Srbija. Svako tijelo u Republici Hrvatskoj čini sve i to se vidi kroz rezultate. Nažalost, nikad nije dovoljno. Još uvijek 1821 sudbina nestale osobe u Republici Hrvatskoj iz Domovinskog rata je preveliki broj. Unatoč neospornoj krivnji Srbije, činjenica je da Medvedova partija, HDZ, koalira s SDSS-om, čiji čelnici sigurno znaju gdje su skončali članovi brojnih hrvatskih obitelji iz Borova naselja i cijelog Vukovara. Međutim, ne žele to otkriti. I to nije dovoljan razlog ni Medvedu, ni Plenkoviću za razvrgnuće sramotne koalicije s političkim predstavnicima nekadašnjih agresora. U Negoslavcima, Borovu selu, Bršadinu i svuda oko Vukovar, veliki srpski agresor, među kojima su bili i mnogi naši dojučerašnji susjedi, pripremali su se za oslobođenje Vukovara. Oslobađali su nas od 18. do 20. pa i kasnije od naših sinova, kćeri, očeva, majki i muževa, braće i sestara. Oslobađali su nas od života. Dani sjećanja na žrtve Domovinskog rata i velikosrpske agresije na Vukovar završili su u nedjelju na Veleprometu, mjestu jednog od najmonstruoznijih zločina nad hrvatskim civilima i zarobljenim braniteljima grada heroja. Moj otac je ubijen 20. studenog 1991. godine, zvao se Ivan Crnjac i bio je hrvatski policajac. Tata se kako zvao? Tihomir. I koje su posljednje informacije? Što se tata zapravo dogodilo? Po zadnjim informacijama, on je 18. bio ranjen i odveden u bolnicu i 19. kad su izveli ranjenike iz bolnice, tu mu se gubi svaki trag, a po nekim mojim informacijama da je odveden u tom zadnjem autobusu prema Ovčari. Otac je odveden iz Vukovarske bolnice kao i ostali muškarci, ranjenici, medicinsko osoblje. 2001. godine je identificiran i sahranjen je ovdje na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata Vukovar. I to je sve što znamo o tati. I u tih 31 godinu ikakve informacije? Ništa, nikakve informacije, ništa. Nakon Veleprometa, u organizaciji djece poginulih hrvatskih branitelja, prema Ovčari, mjestu stravičnog zločina nad zarobljenim ranjenicima iz Vukovarske bolnice, krenula je još jedna, tužna, ali i ponosna kolona. Ljudi koji se istodobno prisjećaju svojih najmilijih i traže pravdu te kažnjavanje vrha zločinačke JNA za jedno od najgorih nedjela tijekom velikosrpske agresije na mladu hrvatsku državu. Nevjerojatno zvuči da nakon toliko godina, tolikih svjedočenja, tolikih vjerodostojnih iskaza da nisu procesuirani uistinu nitko od tih monstruma. Gospodine Šoljiću, čovjek kad vidi sve ovo, ostane bez teksta po 31. puta u životu, ali prošla su tri desetljeća i ono što je zapravo najskandaloznije, da mnogi još nisu pronađeni, da žrtve nisu ni na koji način obeštećene i da zločinci, barem oni najodgovorniji, slobodno šeću ili Srbijom, pa čak i Hrvatskom. Točno. Činjenica je da grad Vukovar traga za još gotovo 400 osoba koje su nestale. Činjenica je da u Republici Hrvatskoj još uvijek se potražuje preko 1800 osoba koje su nestale. Kad iznesete sve te brojke, ako idemo reći da je kroz srpske koncentracijske logore prošlo preko 10.000 ljudi, onda je svima jedan jako veliki upitnik u glavi što radi pravosuđe, što radi policija i što rade institucije. Da li ja mogu razumjeti da u cijeloj toj priči je jako puno posla, ali 30 godina, odnosno 25, nakon završetka Domovinskog rata, da još uvijek imamo takvih problema, da još uvijek imamo gotovo 400 nestalih u gradu Vukovaru, zastrašuje. Podatak da mi smo sve stariji. Ako uzmemo prosjek i dob godina roditelja koji traže svoju djecu, svoje nestale, to vam dođe na recimo 80 godina. Da li će ti ljudi uopće za vrijeme svog života, žalosno, što to moram reći, ali je činjenica,
Da li će ti ljudi uz ovakav sistem rada i uz ovakvu brzinu uspjeti uopće naći svoje nestale? Mnogi su i otišli na onaj svijet, a nisu pronašli. Tako je. Jako puno ljudi je umrlo, a nisu imali gdje upaliti svijeću. Ono što također plijeni pozornost već nekoliko mjeseci, kako u Srbiji, Vučićevoj, prva vijest, malo jesu četvorica hrvatskih pilota i nekakva kolona kod nekakvog Petrovca, dakle niti ne na području Republike Hrvatske. I za Srbiju svaka Vučiću čast u odnosu na njegove. To je prioritetna tema i medijska i politička, diplomatska, pravosudna i svaka druga. Zbog čega Medvedu, Plenkoviću u ekipi prioritetna tema nisu sudbine, evo za početak, samo ovih ljudi koje smo vidjeli u prilogu, a mogli smo napraviti nekoliko serijal sa mnogo nastavaka. Dakle, kako našoj državi to nisu prioriteti, nego čak puštaju spinove i balone. Bilo je prije 30 godina, živite u prošlosti i takve gluposti. Gledajte, mi se ne možemo vratiti na to živimo u prošlosti. Ljudi traže svoje najmilije. Postavlja se pitanje koliko Ministarstvo vanjskih poslova uopće radi i koliko želi. Ili je to, ajmo reći, nekakav politički motiv, pa prije izbora pokrene se buka, hajka, ne znam, pokrenu se procedure, procesi, a to smo imali prilike i do sada vidjeti, privede se, ne znam, desetak osoba koje su počinile ratne zločine. Nakon 5, 6, 7 dana isti se puste da se brane sa slobode i kako je Dunav 500 metara od Srbije, odnosno Vukovar, tako ti ljudi lijepo sjednu u čamac i završe preko u Srbiji. Nikad ne odgovaraju za ništa, jer je Srbija zauzela takav stav da ne izručuje zločince koji su počinili stravičan ratni zločin u Vukovaru i prekršili su sva moguća ljudska prava, odnosno sva moguća prava u ratu. Recite mi, interesantna izjava Medveda u Borovu naselju, gdje Plenković nikad ne ide. Znači, on kaže otprilike institucije naše ministarstva obrane branitelja rade sve. Ja vjerujem da ljudi žele i da rade, iako pronađu neke ljude i slučajno na smetlištu, nažalost. Međutim, gdje su mehanizmi za prisiljavanje Srbije, kad već prebacuje odgovornost na Srbiju, koja je neosporno odgovorna? Pa ne možete u Europsku uniju ako nećemo pronaći ljude. I druga stvar, pa kako ih nije sramota koalirati sa SDSS-om i sjediti sa Stanimirovićem u vladajućoj koaliciji i ne pitati za svoje ljude u Vukovaru, one tamo u Borovom naselju? Pa recite nam gdje su ljudi. Oni sjede u istoj vladi sa onima koji skrivaju te podatke. Jesam li ja sad nešto izmislio? Ne, ništa nema tu izmišljenoga. Vi ste potpuno u pravu. Kad bi htjeli, ja neću osporiti da oni troše i resurse, i ljude, i sredstva. Sve to stoji. Ali čini mi se da to ništa ne ide u onom smjeru u kojem bi možda i trebalo ići. Jer postoji jako puno svjedoka, postoji jako puno ljudi. Pa imate čitavo selo Negoslavci, čitavo bivše Borovo selo, jel, koje je sad Borovo. Jer bivši predsjednik općine Borova nije htio dočekat predsjednika Milanovića da popiju kavu. Pa to vam sve govori. Ne da ja sad podižem predsjednika Milanovića, on je mene zatvorio pa sve okej. Okay. I onda vam došao još sad i na otkrivanje spomenika, to ćemo kasnije. Sve okej, okay. Ali to su činjenice. Oni ne poštuju hrvatske institucije, ne poštuju hrvatsku državu, isključivo šta im je bitno, a to je hrvatska kuna, odnosno u budućnosti i na godinu hrvatski euro i sve ono što im omogućava hrvatska država. Vi tvrdite dakle da u tim selima oko Vukovara, s većinskim srpskim stanovništvom, Negoslavci, Trpinja, Borovo selo, naročito dakle Negoslavci, Borovo selo, postoje ljudi
pa i članovi SDSS-a, vladajuće koalicije, koji znaju gdje su ljudi ubijani, pokopani i tako dalje. Gledajte, sve su to u 80% radili domaći ljudi. Onih 20% ćemo dati da su bili ljudi koji su došli iz Srbije. Razumijete? Znate zašto to govorim? To govorim iz razloga što taj koji je došao iz Srbije, pa nema on pojma gdje je došao. Znači, treba je neko od domaćih da mu kaže ovdje trebate ili ovdje možete ili ovdje se neće nikad naći ako tu se zakopa. Najgore činjenice su što, evo, imate toliko tih na YouTube-u videa gdje ljudi prstom upiru u hrvatske branitelje, u hrvatske ljude i što je činjenica i dokaz da je u Vukovaru ubio prst. A prst je ubio samo od ljudi srpske nacionalne manjine. Ja neću reći da je to srpska nacionalna manjina. Oni u Vukovaru i na području bivše općine Vukovar u Vukovarsko-srijemskoj županiji žive 300, 400 i 500 godina. Neka mi neko objasni kako na takav način netko može biti Srbin. Ja priznajem da je to osoba pravoslavne vjeroispovijesti. A sve ostalo može biti samo hrvatsko i imaju poštivati hrvatsku državu i hrvatsku zemlju koja im je dala sve. Vi dolazite iz obitelji nevjerojatne biografije, nevjerojatne žrtve i nevjerojatne vaše bake, a hrvatske majke hrabrosti. Rekli ste da vas je Milanović zatvorio, a u vrijeme HDZ-a ste i osuđeni, čini mi se. Da. Zbog ćiriličnih ploča. Tako je. Ali Milanović vam je ipak došao na otvaranje spomenika vaše bake Kate Šoljić. Kako ste to doživjeli? Pa, gledajte, ono sve što smo mi radili za vrijeme rušenja dvojezičnih ploča, mi smo to radili jer to ne možemo priznat, ne možemo prihvatiti. Ni u jednoj državi u svijetu nemate da su vam odvojena djeca u vrtiću, da su vam odvojena djeca u osnovnim školama, da su vam odvojeni srednjoškolci. A to se isključivo u Hrvatskoj državi događa samo na području grada Vukovara, što je žalosno. Ja nemam ništa protiv da pravoslavna vjeroispovijest ima svoje poslije nastavne aktivnosti. Ali da imaju svoj program školovanja, protiv toga jesam i protiv toga ću uvijek biti. Predsjednik Milanović, gledajte, čovjek... Evo, vidimo ovdje i kadrove, bio je dakle na otvorenju... Ja cijenim i poštujem... Otkrivanju spomenika. Tako je, ja cijenim i poštujem instituciju predsjednika Hrvatske države. Kako se on zove? Ma što god to bilo i ma kogod bio, ja kao hrvatski branitelj sam obvezan poštivati instituciju predsjednika Hrvatske države. I to je lijepo. Jedan predsjednik je dakle bio na otkrivanju spomenika vašoj baki, drugi, Franjo Tuđman, odlikovao je gospođu Katu Šoljić, čini mi se, redom Danice Hrvatske, slikom Katarine Zrinski za osobite zasluge u promicanju moralnih društvenih vrijednosti. Vi ste ostali, Franjo, bez oca. Tako je. Nike. I bez tri strica. I u jednom trenutku ste postali vrlo mlad, a najstariji muški član obitelji. Pa, gledajte, da. Ostao sam bez oca, tri strica, tetka još uvijek tražimo. Evo, svaki dan se nadamo da će nam neko javiti da su posmrtni ostaci nađeni. Ja kao hrvatski branitelj ostao sam najstarija muška glava u obitelji u prezimenu Šoljić sa 20 i nepunih 29 godina, što znači da sam uz teret domovinskog obrambenog rata imao još jedan teret brige oko mlađe populacije, kako svoje braće, tako nećaka i cijele obitelji.
Baka kao baka, ona je izuzetna žena i zahvaljujući njoj i ocu i mojoj majci koja sad živi u Vinkovcima, mi smo odgajani u jednom katoličkom duhu, duhu vjere, duhu praštanja. Međutim, kad se sve ovo izdogađalo, onda je jako teško i praštat. Zaboravit neću nikad i to su činjenice i to je jednostavno tako. A praštat, nemam kome šta, jer me niko nije ni tražio oprost, a gospodin Pupovac i ekipa par puta i u više navrata smo im prosljeđivali dopise, mailove, da sjednemo za jedan stol, da pokušamo razgovarati, da pokušamo komunicirati kako u Vukovaru stvoriti bolje sutra, ne samo za nas, nego i za ljude pravoslavne vjeroispovijesti i ostale nacionalne manjine. Međutim, gospodin Pupovac se nikad tom našem pozivu nije odazvao, niti nam je ikad odgovorio, niti na mail, niti na bilo što drugo. Doćemo do Pupovca. Ajmo sad, znam da je teško, ali radi mladih ljudi, radi javnosti, radi budućnosti, da vide što su napravili vašoj obitelji. Vaš otac Niko je ubijen u Sremskoj Mitrovici, u logoru. Tako je. Otac je zarobljen u gradu Vukovaru, pri padu grada i 22. je podlegao od batine, znači od čizme u logoru u Sremskoj Mitrovici. Ivo, veliki Džo, zapovjednik obrane Mitnice, je prilikom proboja uz Dunav nestao. Poslije je pronađeno i posmrtni ostaci. Jel? Stric bio i ovo. Tako je, stric. Stric Mio je zarobljen u Kukuruzištu. Isto tako pronađeni posmrtni ostaci. Stric Mato u napadu na vojarnu je ranjen i tom prilikom zarobljen. Poslije, po utvrđivanju liječnika i kompletnog pregleda posmrtnih ostataka je utvrđeno da je ubijen tupim predmetom, što znači da za vrijeme zarobljavanja je bio živ. Ono što je također teško zagovoriti, ja se ispričavam i upozoravam mlađe ljude da možda ne moraju sve čut, ali kada je pronađen vaš stric Mio, što govori o onima koji su radili zlo po Hrvatskoj, prilično mučna scena na identifikaciji. Da, jako teško je to sad. Evo, ja sam to izgovorio možda jednom ili dva puta i nikad prije. Stric Mio, kad je pronađen sa još nekoliko ljudi posmrtnih ostataka, sahranjen je bez glave i njegova glava nikad nije pronađena. Jel, baka je, evo, nažalost, i umrla sa činjenicom, jer nikad joj to nismo smjeli reći, a nismo ni željeli. I onako, jel, znate i sami da je bila i bolesna i sve, i neke stvari smo i sakrivali malo od nje. To vam govori sve o ljudima koji su napadali Hrvatsku. To vam govori sve o ljudima koji, usudim se reći, se Hrvatske nisu odrekli. I mnogi i mnoga politika i puno veći političari se zavaravaju ako misle da je Srbija i njeni ekstremi su se odrekli područja i dijela Hrvatske države. Tako da, to su monstrumi, to su stvari koje imali smo prilike vidjeti i na Veleprometu. Tamo je preko 700 ljudi ubijeno. Da li se ikad govori o tom? O Veleprometu zapravo, nažalost, najmanje. A kažu mi ljudi, Vukovarci koji su to upućeni, da su se u sve brutalnosti svugdje
tamo najgore stvari događaju. Tako je, gledajte. I to od strane domaćih, od uglavnom. Strane, uglavnom. Oni koji sad glasuju za SDSS. Točno, u većini slučajeva su vam bili domaći. Sve su vam domaći. Ja imam prijatelja Ranko Mugoša, Crnogorac, koji živi sad kod Zagreba, blizu. Njegov brat je osuđen za ratni zločin u Srbiji, za ratne zločine koje je počinio na području grada Vukovara. A Ranko Mugoša je bio s nama kao hrvatski vojnik. Svaka čast i pozdravljam čovjeka evo ovom prilikom. Znači, pucali su brat na brata. Ali, gledajte, to su jako, jako teške stvari i žao mi je što svi skupa i nekakvim zajedništvom imali smo prilike vidjeti tolika kiša. Nebo se spustilo. Ja sam rekao i jednom prilikom da Bog plače nad Vukovarom zbog svega onoga što se dogodilo, a političari jednostavno puze. I paze da im se ne smoče cipelice. Došli su tamo u briselskim salonkama, mislim da su čizme donijeli, ali dobro. Gospodine Šoljiću, koliko je djece ostalo iza vašeg oca i vaša tri strica, iza četiri sina Kate Šoljić? Iza četiri strica je... Tri strica i otata. Da, tri strica i oca... Oprostite. Sve u redu. Ostalo je jako puno djece. To su sve bili mladi ljudi u ono vrijeme. Ukupno, po broju, jel, ako bi rekli, to je 13 glava. Uz ove koji su bili uključeni u Domovinski rat, sve su bili maloljetni, odnosno djeca koja su išla u prvi, drugi razred, treći razred osnovne škole. Stric Ivo, recimo, ima dvije kćeri i sina. Stric Mio ima sina i kćer. Nažalost, stric Mato nema djece. Moj otac ima nas trojicu i sva trojica smo bili u Hrvatskoj vojsci. Tako da evo sad dolaze i unuci i praunuci i sve ono što ide po nekakvom Božjem. I zet je stradao. Tako je, tetak Ivica. Još uvijek ga nema i za njim se još uvijek traga. Imaju dva prekrasna sina, Tomo i Igor. Evo, to je... I Stjepan je umro od posljedica rata, od karcinoma. Tako je, od... tetke Marije. Tetak je umro od posljedica Domovinskog rata, ali isto tako nemojmo zaboraviti da je bio u logoru, da je prošao sve te torture i razumljivo da se dogodi sve ovo što poslije se dogodi. E sad, za sve ove, namjerno ću reći, apsolutne i potpune idiote koji govore o životu u prošlosti, je li itko odgovarao? Ne. Za sudbinu vaše obitelji. Ne. Makar za i jednog ubijenog strica ili tatu. Ne. Ne. Nitko nije završio u zatvoru. Ne. Ne. Niti se vode postupci. Jer sve vam je to negdje u začetku. Znači, sve su to nekakva ispitivanja, istraživanja, a do stvarnih rezultata i do stvarnog procesa se još uvijek nije došlo. Pa vidite šta logoraši, evo, šta oni proživljavaju, gdje toliko ljudi je prošlo kroz srpske koncentracijske logore, kroz sve, na kraju u većem dijelu sami snose troškove da bi uopće pokrenili proces ratne štete, odnosno naknade. Plenković to prepušta ljudima osobno. Šta bi sad vi trebali hodati u Srbiju, tražiti pravdu za oca koji je ubijan u Mitrovici? Ili bi to trebala raditi Hrvatska država? Ne znam kako bi završio kad bi otišao u Srbiju, ali tu se sad vraćamo na Ministarstvo vanjskih poslova. Znači institucije. Opet se vraćamo na institucije. Kod nas institucije jako sporo, odnosno nikako, ne rade svoj posao. Postoje ljudi koji u mjesec, dva ili tri, ukoliko žele, imaju dobre volje, puno više stvari saznaju nego institucije.
Ja neću reći da policija sad ne želi to napraviti, ali imao sam priliku kada mi je na mobitel poslana poruka da je osoba iz Kanade došla u jedno selo kod Vukovara koja je na tjeralici. Ta osoba je završila u tom selu, bila na svadbi, odradila svadbu i vratila se nazad u Kanadu, a da naš sustav, naše institucije niti su imale pojma, niti saznanja, niti informacije da je ta osoba tu na ovom području i da je jednostavno tako je, da je privedu licu pravde, a tjeralica je za istim zbog ratnog zločina. Strašno. Ali zato, eto, imaju oni svoje zagovarače, pa ćemo sada vidjeti, dragi gledatelji, taj dan ranije, kad je Pupac bacao vence u Dunav, onda je ujedno poslao jednu provokatoricu u vidu novinarke Srpskog radija Dunav, Senku Nedeljković, da provocira ljude Radića, Mlinarića i Osića, koji su držali presicu neposredno prije tog njihovog skandaloznog SDSS-ovskog performansa. Zašto vi mislite da je to performans? Je li po vašem mišljenju onda srpskim žrtvama ne treba odavati počast? Ljudima koji su nastradili... Gospođo, morate... Mogu vam ja isto reći za neke ljude koji su nastradili u Vukovaru u 8. mjesecu. Okay. Gospođo, u kojem je mjesecu? Samo mi morate reći u kojem mjesecu. U 8. mjesecu, gospođo draga. Ovako, stradalo je pripadnika vašeg naroda i 4.7. ja ću vam reći. Da. Je li tako? Tako je. Sa puškama u ruci u civilnoj odori. Ovo su bili gospođo, ja vam konkretno odgovaram. Civili koji su se 4.7. borili u ulicama Kozaračka, Lička, Stara Banijska, Nova Banijska, Slavonska su imali puške u rukama kojima je JNA podijelila krajem 90. godine. Prema tome, bio sam u toj akciji, točno znam o čem govorim, bojim se da vi ne znate o čem govorite. Svaka srpska kuća je imala oružje od JNA koje je podijeljeno 90. godine. Ko je imao pušku u ruci nije civil. Mogao je odjeću imati kakvu god je na sebi imao. Masa Vukovaraca koja je branila ovaj grad do pada grada bila je u civilu, ali imala je pušku u ruci. Nije to bio civil, to je bio hrvatski branitelj. Prema tome... Pa ko je odveo gospodina? Možda će gospodin Josić znati zbog... Vrlo rado će vam i gospodin Josić... Kaže. Evo. Mi ovdje pričamo, gospođo, samo ali vas. Ovo je predsjednica, nije ovo razgovor vaš. Evo, ja ću odgovoriti kratko. Ja vas pitam. Ako imate 17-11, znate ime restorana. Recite nam. Ja ću kratko i jasno. Znači, gospođa je malo prije rekla u 8. mjesecu. Ja nemam ništa protiv ako ima žrtava u 8. mjesecu i ako se slažemo s ovim što je Čipe rekao, ako je neko imao radio stanicu u kući, ako je neko imao snajper, to nisu civili. Prvo, kao prvo. Kao drugo, nek dođe u 8. mjesecu i nek baci vijenac. Zašto dođe 17.11? Znači, 17.11 sigurno nisu Srbi ubijani u gradu Vukovaru. Prema tome, on može doći u 7. mjesecu, može doći u 8. mjesecu i baciti vijenac i reći ovo je za žrtve u Vukovaru. Ali 17.11 ne može reći da je to za civilne žrtve u gradu Vukovaru. Dobro, evo sad jedno pitanje. Slobodno. Kako vi onda mislite to zabraniti? Sad ste rekli da je ovo posljednja godina da ćete to dozvoliti. Vukovar se znao uvijek oduprijeti. 91. godine, jako to dobro znate, odupro se i nelegalnim pločama koje su postavljene sa krivotvorenim popisom stanovništva iz 2010. godine, pa je rekao onima koji su nametnuli ploče, nećete biti u koloni sjećanja. Znate ko sam ja? Znam ja vrlo dobro ko ste vi, ko što vi što znate što sam ja i to je u redu, pa, dobro, da znamo. Znaćemo se mi postaviti, nemojte vi voditi našu brigu, vrlo, vrlo dobro ćemo se mi znati postaviti. Evo, Pupovac u Vukovaru naljutio se, uvredio se. Milorad, što smo rekli da je, ne, što su ljudi rekli da je to performans. I onda kao dokaz srpskog stradanja u Vukovar 17.11. dovede neku babu iz Novske, koja veze nema s Vukovarom. Znači, dovede neku tamo koji su bili rodbina u četnicima, poginuli u ratu i sad to je dokaz, evo ovo su. Onda dođu strane kamere i stvarno misle da su stradali neki Srbi u Vukovaru 17. Jel jedan civil srpski stradao 17.11. u Vukovaru? Nemoguća misija.
Znači, nemoguća misija da i jedan srpski civil strada i u ovo vrijeme kad je gospođa postavila pitanje, niti u jedno drugo vrijeme. Ajmo okreni tezu. Da li su civili 2.5. u Borovu selu izvršili masakr nad 12 hrvatskih policajaca? Da li su civili pokušali napraviti isto to 4.5. u selu Čakovci? Pa ne možemo mi zvat nekog civil. Mogu ja staviti na sebe i franjevačku mantiju? Ako nosim pušku, što vam to govori? Sve vam je jasno. Kakav civil i mislim da gospođa je nije upućena. Nedeljkovićka je upućena, ali nije znala za 17. ništa reći. Pa ne, nemoguće je. Gledajte, sve ono što je 17., 18., 19., 20. što je ubijano u gradu Vukovaru su ubili ili četnici, jer tamo su bili ljudi s kokardama. Ja ga ne mogu drugačije nazvati nego tako. Ili JNA. Ili Jugoslovenska narodna armija koja je sve to dozvolila i zajedno sa istim tim ljudima počinila ratni zločin na području grada Vukovara. E sad, Šoljiću, para uši kad Pupovac, ja sam pregledao tu cijelu presicu, i sram može biti sve televizije, ove HRT, ove plaćeničke, oni namjerno isjeku u vijesti ono što im odgovara. Recimo, zašto ne problematiziraju činjenicu da ni u jednom trenutku Pupovac, koji je član vladajuće koalicije, ne kaže velikosrpska agresija, ne kaže domovinski obrambeni rat. On upotrebljava riječ sukob. Njemu je to sukob, kao da su se neki klinci potukli. Pa gledajte, njima je to vječiti sukob. I oni vječito na takav način manipuliraju putem medija, a nažalost to im se dozvoljava kroz hrvatske medije, da takve stvari provlače. Pupovac je umjesto, a gledajte, to vam je čovjek koji je biznismen i on kroz hrvatsku državu provuče preko 20 milijuna kuna godišnje i sve vam o tome i govori. A sve ono ostalo, lako je medijski pustiti ljude, nažalost, da u Vukovaru se pojave i iz Pakraca, i iz Siska, i od svuda, jer to mediji ne prepoznaju. Mi, kao domaći ljudi koji živimo u tom gradu, mi točno znamo ko je otkud. On je na bacanje venaca u Dunav, ispričavam se na Ekavici, došao sa babama koje nisu iz Vukovara. Tako je. I sad gledajte, to vam naprave medijsku pompu, to sve prođe. Međutim, bojim se da im to neće baš proći sljedeće godine tako kako misle i kako planiraju. Jer ja nemam ništa protiv baciti taj vijenac u Borovu selu koliko hoćeš puta. Ne zanima me uopće. Ali na području vrh Vukovara... Neka baciš oškočano, onak su ga njegove... Tako je, neka baci. Pa njegovi su ga ubili, pa onda nek baci tamo. Da to rade u Vukovaru, da 16.10. im dolazi Irinej, žalosno i sramotno. Koji je najavio prije toga promjenu granica. Tako, pa i odlikovo ratnog zločinca. Ako sam dobro rekao, je li tako? Znači, Šešelja je odlikovo Irinej. Tako da sve te stvari, mislim da u našoj vladi i u našem sustavu treba jako puno toga promijeniti. Vrijeme je, a mi branitelji, ne samo Vukovar, nego cijele Hrvatske, smo dužni i naša obveza je na krvi onih koji su bolji od nas, kojih nema, zapinjati za to i uporno gaziti i ne dozvoljavati da se ovakve stvari u budućnosti događaju. Jer što će se događati? Oni imaju svoje vrtiće, svoje škole, svoje srednje škole. Što može biti za 20 godina? Vi ste proizveli napad na Hrvatsku ponovo. A sličan performans i u Škabrnji, nismo zaboravili niti Škabrnju, pod okriljem mraka došao je premijer u društvu devojčice s traktorske prikolice
i onda su obitelji stradalih i branitelji Škabrnje okrenuli leđa Pupovčevoj Anji i njezinom predsjedniku vlade. Pogledajte. Kažu ljudi da su vas molili zapravo da ne dođe gospođa Šimpraga tu. Jesu li te molbe došle do vašeg stola? Mi moramo kretati kao društvo prema međusobnom povjerenju, prema pomirbi, a dolazak potpredsjednice vlade ovdje u Škabrnju nije ništa što bi odudaralo od politike koju mi vodimo protekli godinu. Sramite se! Jedini put prema naprijed je suživot i pomirba. Je vam bilo neugodno sinoć kad su vam građani okrenuli leđa kad se dosjeti sa gospođom Šimpragom u Škabrnju? Politika pomirbe, politika suživota je jedina politika koja je bitna za budućnost. Smatram da je dobro da predstavnica SDSS-a koja je potpredsjednica vlade da je došla. Nek uzme gospođu Mariju Zaharovu i nek ode u Mariupolj. Kakva bi to poruka bila ukrajinskom narodu? Oko bacanja vijenaca od gospodina Pupovca, smatrate li da je prigodno da baš na 17. i 11. baca vijenca? To što oni izražavaju i poštovanje prema Srbima koji su poginuli u Domovinskom ratu je nešto što mi razumijemo. Ne dirajte na Vukovar, ne dirajte u rane, ne znate ih zacijelit, zapravo ih produbljujete. Plenkoviću je najvažnija pomirba i suživot. I zato je vodio Anju Šimpragu Rašković u Škabrnju, unatoč protivljenju tamošnjih stradalnika. Strašne pritiske su radili na načelnika Škaru, na braniteljske udruge i ljudi su im okrenuli leđa. Pa gledajte, nitko od nas nije za pomirbu. Nitko od nas nije protiv pružanja ruke. Ali na takav način na koji oni to rade, nije dobro raditi. Ti ljudi prije svega moraju biti iskreni. Ovo što smo vidjeli u prilogu kako Pupovac baca vijenac u Dunav, pa to je po meni i sve one njegove izjave poslije su provokacija. Oprostite, on ga je toliko dugo vrtio. Mi smo morali ubrzati, dragi gledatelji, koliko ga je vrtio. A vrtio je da bi provocirao. Tako pa je. Baci više vijenac, ono, on ga još i vrti. Jedino, gledajte, možda mi griješimo, možda gospodin Pupovac to baca za pripadnike srpske nacionalne manjine koji su branili Vukovar od četnika. E, sad koji su bili u Hrvatskoj vojsci. Ne. Jer Plenković je to i rekao. Kaže za Srbe u Domovinskom ratu. E sad, jel u Domovinskom ratu, jel u sukobu, kao što kaže Plenković, ili je ipak u velikosrpskoj agresiji, a baš ne vjerujem ako usporedimo Pupovčeve izjave, Plenkovićeve i gospođu Nedeljković koja ih je razotkrila, jasno je potpuno kome oni to bacaju tamo. Ma gledajte, sve je to jasno, međutim, dok god im se bude dozvoljavalo, oni će to raditi i provocirati. Ono što sam već naglasio i rekao, oni neće odustati od Velike Srbije, niti su ikad odustali. A na nama je da mijenjamo sve to i da ne dozvoljavamo da se u budućnosti ovakve stvari događaju. Jer što ćemo ostaviti našoj djeci ako dozvolimo sve ovo? E sad, nisam vas, zvao sam vas naravno jer mi je to velika čast i hvala vam jer znam da su vas i mnogi drugi zvali. Hvala vam što ste došli ovdje. Dokaz ovoga što vi upozoravate za budućnost je opet strašna sudbina vaše obitelji. Jer vaša baka Kata nije izgubila 4 sina u Domovinskom ratu i ne mogu uopće izgovoriti riječ samo. Nego ste vi pretrpjeli strahovite gubitke i u Drugom svjetskom ratu, kada ste također nastradali od strane četnika i petokraške partizanije.
Kata Šoljić je rođena Vukšić. Vukšić, oni su iz Brčkog tamo negdje. Pa to je mjesto kod Brčkog. Međutim, te seobe i sve to u ono vrijeme što se događalo, tako smo i završili ovdje na području grada Vukovara. Baka je izgubila 4 brata u Drugom svjetskom ratu. A 4 sina u Domovinskom. Tako je. Moja mater je izgubila oca, kojeg nikad nije ni upoznala, u Drugom svjetskom ratu. Znači, to je već puno za reć, a ne za osjetit tu bol. Domovinski rat... Samo da ne bi bilo tu krivih nekih zaključaka ovih takozvanih antifašista. Naravno, nisu pali zato jer su bili partizani, jel tako? Ne. Gledajte, njih su jednostavno, partizani vam dođu, prek noći odvedu i više se nikad ne vrate. Evo, nešto tako, slično kao ovo u Vukovaru. Pa slično sad. I otprilike da. Otprilike, znači ono što se događalo na području Veleprometa, tamo je blizu vojarna, logor je uspostavljen odma i ljude su odvodili, evo, samo zato što su Hrvati, tamo su rađene torture, mučenja i ono je strašno, mislim, to ne mogu ni izreći, jer djeca slušaju ljudi. To su strahote koje su rađene na Veleprometu. Odvesti zarobljenike iz bolnice, ranjenike, na Ovčaru i streljat. Mislim, to vam sve govori kakvi su to ljudi. I pazite, predsjednik glavne skupštine vladajućeg SDSS-a je lik Vojislav Stanimirović, koji osim što je bio okupacijski gradonačelnik Vukovara, je bio kod bolnice po svjedočenju časnih sestara. A normalno da ja ne vjerujem četnicima, nego vjerujem časnim sestrama. Znači, on je bio ispred bolnice i pokazivao prstom. Pa gledajte, to je ono što sam rekao i u startu. Znači, ne samo Stanimirović, jako puno njih koji su sad na visokim pozicijama u SDSS-u su bili ti koji su prstom ubijali naše ljude, naše Hrvate. Ja moram reći da je bilo tu i ljudi pravoslavne vjeroispovijesti koje su zajedno s nama branili grad Vukovar, ali vidjeli su smo, isto vidjeli stradali. Vidjeli smo mladog Nemanju, njegov otac Tihomir, u prilogu smo vidjeli. Tako je. To on je dijete poginulog hrvatskog branitelja i pozdrav Nemanju Vukovar. Tako je. To su vam sve stvari koje govore o tome što se događalo. Metak nije ubio. Ubio je prst. A ti ljudi koji i danas imaju te prste na rukama su živi, šeću po gradu Vukovaru. Neki su otišli u svijet, ali da se ne može do njih doći, jako teško mi je to za objasniti. Neshvatljivo. E sad, kako bi mi ipak završili unatoč svemu s jednim optimizmom, jer optimizam je ono što smo vidjeli u Vukovaru i ove godine. 80 i nešto tisuća ljudi, unatoč kiši, unatoč svemu, lijepo je rekla ona gospođa iz Širokog Brijega, kao da je bilo sunce. To je to hrvatsko zajedništvo u teškim trenucima. Postoji jedan projekt koji se zove Hrvatski svjetionik. I 18. sa Vodotornja kao jednog nacionalnog, čvrstog, nesalomljivog simbola, svijetilo je to vukovarsko svjetlo. Obasjalo je ono i grad svjetla, naš Vukovar, ali i onu lijevu obalu, koja više nije naša, i vidjelo se to svjetlo. I iz Zemuna se vidjelo. Pogledajte sad Hrvatski svjetionik i poruku gradonačelnika grada heroja i predsjednika DP-a Penave uz te spektakularne snimke. Domovina je jedna i jedina. Za Hrvatsku i Hrvate, Vukovarski vodotoranj.
Kuni. Hrvatska koju ćemo obraniti, naša je majka, naša sestra, naša žena i naš sin je Dinas. Branit ćemo je bezuvjetno, dok nam živo srce bije. Domovina je jedna i jedina. Branit ćemo je onako kako se brani ono što se najviše voli. Reći ću samo da se projekt Hrvatski svjetionik kao temelj širenja domovinskog duha na cijelu Hrvatsku i duha pobjedničkog Vukovara sigurno nastavlja i mi ćemo ga na ovaj način pratiti. Na kraju ćemo naravno završiti sa Majkom Hrabrošu, Katom Šoljić. Izvukao sam jednu sliku koja je meni osobno najdraža, možda se malo slabije vidi. Hvala ljudima koji su me ustupili. Vaša baka kod sveca, kod Ivana Pavla II. U travnju 1995. godine donijela je svijeću mira. Da, evo, to je slika, govori tisuću riječi. Ali to je i ono što je prenijela na nas. Katolička vjera, ljubav za obitelj, ljubav za domovinu, ljubav za svoj narod. Franjo. Ja želim iskoristiti sad ovu priliku i evo iskreno iz duše u ime obitelji zahvaliti pukovniku Mirku Čondić, zahvaliti 4. gardijskoj brigadi, zahvaliti udruzi Oluja pod strana, zahvaliti Ministarstvu hrvatskih branitelja i zahvaliti gradu Vukovaru za spomenik baka Kati, mojoj obitelji, spomen park. Ne znam, evo. Niste vi ti koji trebate zahvaljivati. Hvala vama i vašoj obitelji. I nisam vas htio prekinuti, nego sam htio reći Franjo, moram vam stisnuti ruku. Hvala vam. To rijetko radim, ali hvala vam na svemu. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Ostao sam dužan mnogo pozdrava, ali evo, veliki pozdrav ide Bad Blue Boysima Vukovar. Nismo se stigli dečki vidjeti. Ispričavam se. Pozdrav i pripadnicima kohorte koji su bili u Vukovaru. Pozdrav i Torcidi, naročito onima iz Tugara i Šibenika, a znate zašto ih pozdravljam. Hvala vam dečki što ste bili u Vukovaru, dođite ponovo. Hvala i Armadi za one prekrasne scene u Rijeci. Ne stignemo sad to sve pustiti. Da ne kažete da nisam htio, htio sam, nemamo više vremena, ali ovo hvala je jedno zajedničko i naše hvala za obitelj Šoljić i sve obitelji iz Vukovara koje su imale žrtve tijekom velikosrpske agresije i na oltar domovine dale sinove sokolove. Hvala vam lijepa.